U Slavonskom Brodu pokrenut je niz tribina za roditelje djece predškolske dobi pod nazivom Večernja škola odgoja. Predavanje će se odvijati svake prve i treće nedjelje u mjesecu, naizmjenično u župama Svetoga Leopolda Mandića i Blaženog Alojzija Stepinca. Želimo evo pozvati roditelje, prvenstveno one predškolske djece, a onda i ostale, a isto tako pridružiti im i djeda i bake, koje naravno isto tako vrlo intenzivno sudjeluju u odgoju svoje unučadi, posebno kod roditelja koji su zaposleni. Željeli smo evo pružiti jednu pomoć, jednu podršku kroz niz predavanja sa područja vjere, psihologije, pedagogije. Tu su se uključile naše mlade psihologinje i pedagoginje, vjeroučiteljice, koje će evo u nekoliko narednih mjeseci držati predavanja onima koje malo prije spomenuh, sa željom da im pomognemo u njihovoj odgovornoj roditeljskoj službi, da im pomognemo da pronađu najbolje i najadekvatnije načine kako doprijeti do djetetovog srca, kako majčinski i očinski djecu usmjeravati na dobar put. Dva župnika su u međusobnoj suradnji odlučili zajednici, prvenstveno mladim roditeljima, ali svima drugima koji odgajaju djecu, bilo bake, djedovi, stričevi, strine, ujne, možda udomitelji i brojni drugi, ponuditi nešto kako bi unaprijedili svoje vještine odgoja, znanje o kvalitetnom odgoju i evo imali priliku i od stručnih osoba dobiti odgovore možda na neka pitanja. Naziv prvog predavanja bio je Stilovi odgoja i razvoj djece, a za dva tjedna tema je Ekranizacija djece. Predavačica će isto biti kolegica psihologinja. Govorit će se o tome zapravo kakve navike imaju djeca u današnjem svijetu kad su u pitanju telefoni, tableti i ostale pametni ekrani, a predavanje će biti u župi Blaženog Alojzija Stepinca na Hebrangu.